Ja bi zamolio gospodina Ćosića ako nije problem. Gospodine Ćosiću, pitao sam prije 10 dana, brojni građani su već dobili otkaze, brojne obrtničke usluge zatvorile svoje radnje. Da li postoji kakva ekonomska mogućnost da vidite kako možete pripomoći tim ljudima kako bi se izvukli svega ovoga, račune na naplatu dolaze, krediti se sad gomilaju, što sad dalje? Evo, nažalost, ministar gospodarstva je morao otići, a mi smo jučer na sjednici vlade raspravljali o tim pitanjima. I ukratko vam mogu reći, dakle, Ministarstvo gospodarstva formira jedan ekspertni tim koji će predložiti mjere za pomoć onim najugroženijima, odnosno za rasterećenje i potporu našem gospodarstvu, onoliko koliko je to u našoj nadležnosti i proračunskim okvirima. Te predložene mjere onda će ići na naše razvojno vijeće u kojemu su članovi i svi načelnici i nakon toga, a nadamo se da će do tada i federacija obznaniti svoje mjere potpore gospodarstvu, tu smo jako vezani i nakon toga onda idemo u konkretnu realizaciju tih mjera. Niti mogu eksistirati, a znamo da će u post-koronarnoj situaciji da će biti jako potrebni kako kod nas nema veliko presmišta. Hoće li moći uspjeti, hoće li uspjeti ponovno pokrenuti, pitanje. Pitanje je vezano za ovo prethodno. Mi smo dobili više dopisa, inicijativa između ostalih i od vlasnika privatnih vrtića. Znači, to pitanje ćemo rješavati u sklopu mjera koje sam spomenuo. Naravno da ćemo svi osjetiti posljedice, ali cilj nam je da te posljedice budu, tamo tako reći, podnošljive.